Imamo jedan divan primjer, možda je i islam jedna od rijetkih religija koja ima nešto tako, a to su vakufi. Vakufi su primjer gdje čovjek radi, u vakufu je nešto od općeg interesa. Je li to džamija, je li to bolnica, je li to škola, je li to neki put? Jer vakufi su svećenosti općeg karaktera. Daje prednost kod takve projekte tim projektima društvenim na time da ostavi imetak svoje porodi, svoje djeci i svojim unucima ili već kog će ga naslijediti. Ili da on sam dok je živ u nekim tim hajri projektima u živim. Pa, u velikom dijelu islamskih zemalja imate ljude koji oporučuje trećinu u vakufe iz kojih se finansiraju opće stvari. Opće stvari se finansiraju. Imate ovako ove džamije ovdje, kao što sam mislim ovo džamije. To je od vakufa. Piše vam na vratima da je od vakufa. To je neko uvakufio, zamisli, vakuf za gradnju džamija. Čovjek ima 10-20 zgrada i kaže, trećina mojih zgrada su vakufi za džamije. I njegovo ministarstvo, vakufa, odredi to u fond koji on namijenio. I od toga pomažu gradnju džamija u svojoj zemlji, van svojih zemalja, do te mjere da u nekim arapskim zemljama imate fondove vakufske koji su jači od budžeta ministarstva samog. Sam fond, koliko vakufa su ljudi ostavili? Ja znam jednog čovjeka koji je bio milijarder. Multimilijarder. Ostavio trećinu vakufe. Za džamije. Čovjek ostavio možda 500 miliona dolara vakufe za džamije. Imovina, ne pare. Gdje su to prostori poslovni koji se izdaju, zgrade, stanovi i tako dalje. I sve to mjesečno ide u jedan fond. Znaš što je taj čovjek uradio? Takav projekat od općeg interesa nije u vakufi za svoju djecu. Ne. Od općeg interesa. To musliman odvaja od sebe i uvijek gleda da bude od koristi društvu. Naša vjera, moraju ljepotu naše vjere osjetiti ljudi oko nas.